Dodijeljene nagrade Cesarica. Eni i Cvek imaju hit godine. Stoti rođendan Ive Robića obilježen polaganjem cvijeća na Mirogoju. Druga večer Meka okupila izvođače novije generacije. U Laubi predstavljena monografija Dubravka Matakovića. Hojsak i Novosel i Teodosi Spasov održali koncertnu premijeru albuma Duckling Soup. U nedjeljnom Dalibor Petko showu uživajte u zvukove Dalmacije i Slavonije. Uzbudljivo finale nagrade Cesarica 2022. potvrdilo je uzbudljivu glazbenu godinu. Najbolji od 12 najboljih protekle godine su Eni Jurišić i Matija Cvek s pjesmom Trebaš li me. Meni je neko glazbeno prvo priznanje, tako da sam posebno uzbuđena, a i nekako smo odmah sjećan smo uhvatili, tako da je sve krenulo od početka godine, baš kako treba. To mi je u stvari možda i kao jedno od najdražih priznanja, zato što glasa publika, jel? Dakle, vidjeti sad ljude kako pjevaju tu pjesmu, baš to je jedna lijepa stvar. Među pjesmama koje su obilježile proteklu godinu, a to je potvrdila i publika glasanjem za mjesečne hitove, našla se i eurovizijska Guilty Pleasure, koju potpisuje uspješni trio Vjekoslav Dimter, Damir Bačić i Mija Dimšić. Pa puno mi znači kao priznanje publike, pogotovo za pjesmu s kojom sam imala priliku i predstavljati Hrvatsku na Eurosongu, ne samo što je potvrda da smo nekako možda pogodili ukus publike, nego i velika motivacija za nove pjesme koje ćemo tek izbaciti. Pa svaka nagrada publike je jako bitna, pogotovo autorima, jer nekako kad autor svoje neke ideje, misli, poruke pretoči u pjesmu, i ako se s tim neko poistovjeti, onda je to nama vrlo, vrlo bitno i u principu to je onda dobar posao. Cesarica za hit ožujka 2022. ima posebno značenje za članove Parnog valjka. Pjesma Ponovo posljednja je koju je Aki snimio i bila je oproštaj od njihova prijatelja, brata i glazbenog suborca. Nije nova vijest da publika voli Akija, voli bend, tako da ne znam šta se ljepše moglo dogoditi. Eto, kad ispratili smo ga, kako smo ga pratili, još uvijek ga na neki način se ne možemo pomiriti s činjenicom da nije s nama. Ali evo, neki je i ovo nekakav simbol u tom procesu. Iako je vlasnik nekoliko Cesarica, novo je priznanje razveselilo i Marka Kutlića, koji je publiku osvojio hitom Budiš me. Jako sam sretan, evo, što sam dobio Cesarice za kolovoz, jer mislim da za kolovoz još nemam, imam doma 4 Cesarice, a mislim da za kolovoz nemam. A možda imam, nisam siguran, moram provjeriti. Uglavnom, htio bih se zahvaliti ovim putem, evo, ljudima koji su zaslužni što je ona u mojim rukama, odnosno koji su zaslužni što je ona uopće postala, to su Aleksandar Čubrilo i koji je sa mnom radio skupa pjesmu i Antonio David Perina koji je radio aranžman i produkciju pjesme. Nakon toga bih se htio zahvaliti svojoj dragoj publici, evo, što je glasala za pjesmu i što su mi omogućili da, evo, i pjesma i ja smo danas tu na Cesarici. Osjećaj je sjajan, evo, posebno zato što je ova pjesma bila druga na Splitskom festivalu, kao Splićanin to mi izuzetno ono godi, šta reći, presretan sam. Pa evo isto, mogu potpisati, nisam iz Splita, ali sam iz Dalmacije, pa isto mi je bilo u najmanju ruku ugodno biti tamo i dobro smo se zabavili. A što se tiče toga da je pjesma dobila baš ovo priznanje, nam je posebno drago jer trudili smo se, uvijek se trudimo i radujemo se nekakvim rezultatima. Ne očekujemo previše, ali uvijek se nadamo da ono što radimo može dobaciti, pa evo, sretni smo zbog toga. Hit autori su i ove godine Tonči Huljić i Vjekoslava Huljić, koji su u finalu nagrade Cesarica ove godine imali čak 4 pjesme. Baci oko na mene u izvedbi Tončija i Madre Badeše, duet Jelene Rozge i Matije Cveka Zar je ljubav spala na to, Samo se ljubit isplati Jelene Rozge, te Loreninu Jedno bez drugoga. Vjerujem da nije ni prvi put da su imali toliko pisama na Cesarici, tako da za njih je vjerujem ovo neki poznati teritorij, sve je lagano, ali evo za mene ovo je novi teritorij i ja se nadam da će neko u budućnosti meni isto postati poznat teritorij. Vidit ćemo. Novitet ove godine bila je i nagrada Cesarica Bestseller, nagrada izvođaču s najvećim brojem prodanih karata u protekloj godini. Ova nagrada pripala je Petru Graši, koji je prema službenim podacima HDS ZAMP-a za komercijalna glazbena događanja u 2022. ostvario najveću prodaju koncertnih ulaznica. Najljepši je Zagreb grad, Zagreb je najdraži dom,
grade moj, vječno ćeš tako mlad ostati u srcu mom. Da je živ, 28. veljače proslavio bi 100. rođendan. U znak sjećanja članovi i predstavnici glazbenih strukovnih udruga i Croatia Records danas su položili cvijeće na zagrebačkom Mirogoju, posljednjem počivalištu Ive Robića. Dužni smo mi iz Hrvatske glazbene unije, koje je on jako puno pomogao u prvim danima njenog osnivanja, Hrvatsko društvo skladatelja, čiji je dugogodišnji član bio, on ima više od 100 svojih autorskih skladbi, tu je i Croatia Records, bivši Jugoton, a Jugoton je njegova matična kuća pored svih ostalih svjetskih diskografskih kuća sa kojima on radio i postigao nevjerojatne milijunske tiraže. I tu je naravno Hrvatska radiotelevizija, pogotovo onaj dio televizije Zagreb, koji je bio njegov dnevni boravak, ali ne samo njegov, nego i svih njegovih glazbenih kolega tih 50. i 60. Kad sam se ja počeo baviti zabavnom glazbom, Ivo je već bio popularan pjevač. I naravno da je i meni, a i mojim kolegama tad te moje generacije bio već onda uzor, normalno. Meni, uz njega su bili uzori ovi neki američki pjevači, kako sam ja ovim inklinirao o toj glazbi evergreenskoj, znači Sinatra, Nekin Cole, Dean Martin i tako dalje, ali Ivo je bio uvijek prvi uzor i zakon za dikciju. Znači, mi smo morali jednostavno, da bi mogli snimat na Radio Zagrebu, doslovce kopirati njegovu dikciju, jer inače ne bi mogli snimiti ništa. Rođen u Garešnici 1923. nadimak Mr. Morgan dobio je nakon objave ploče s pjesmom Morgan, koja je prodana u više od milijun primjeraka, što je do danas ostao najveći komercijalni uspjeh koji je postigao naš glazbenik. Ivo je bio divan prijatelj, kolega, kasnije ja sam mu čak bio direktor nekoliko puta dok je bio na zagrebačkim festivalima. I uvijek smo se lijepo družili i zabavljali i u Zagrebu i kod njega u Višićima gdje on bio. Uvijek bilo veselo s njim. Iako su mu se pjesme prodavale u milijunskim tiražama diljem svijeta, Robić je ostao vjeran domaćoj publici. Od 1950. godine započinju njegovi ljetni nastupi na opatijskoj terasi hotela Kvarner i dugogodišnja suradnja s domaćim glazbenicima i raznim festivalima. Valja spomenuti i uvijek valja naglašavati prvi opatijski festival i prva pobjeda, prvi zagrebački festival i prva pobjeda, a nakon toga su slijedile brojne glazbene uspješnice. No, međutim, mi uvijek na kraju za Robića kažemo naš Mr. Morgan i jako smo ponosni na to. Za svoje glazbene uspjehe nerijetko je nagrađivan, a među brojnim priznanjima ističe se nagrada Josip Štolcer Slavenski za glazbenu umjetnost koja mu je dodijeljena 1981. Diskografska nagrada Porin za životno djelo koju je primio 1997. te Zlatna Jugotonova ptica za milijun prodanih primjeraka LP nosača zvuka. Svako radost i zna. Druga završna večer manifestacije Music War Ceremony MAC protekla je u znaku dodjele priznanja i odličnih izvedbi izvođača novije generacije. Beogradska Stark Arena opet je bila ispunjena, a poštujući dress code, izvođači su bili u bijelim odjevnim kombinacijama. Ne mogu ni ja baš ići protiv svakog mogućeg sistema, idem, ali onda moram da budem koliko toliko uljudan da ispoštujem, ovo je ipak velika manifestacija, da bi ja bio toliko bezobrazan. Jesam, ali ne baš toliko. Mislim i toliko sam, ali večera sam teo da ispoštujem priču. Nadam se samo da će biti dobar provo, da će biti dobra energija, to sam nekako i sigurna, dobri su izvođači i volim da uživam u tako nekom šou i vidjela sam već sa jučerašnje noći da će biti dobra manifestacija, tako da eto, ničemu se ne nadam, već znam da će biti sve dobro. MAC je manifestacija koja, meni jako drago da postoji takva neka manifestacija na Balkanu. Cijel svijet ovo ima, zašto ne bi imali kao i mi? Jako mi je drago što su iz godine u godinu sve bolji i bolji. Preko službenih kanala organizatora, kako je objavljeno, stiglo je preko 6 milijuna glasova publike. Tako je u kategoriji trap pjesma muškog izvođača priznanje pripalo Davitu. Nikolija je dobila nagradu za trap pjesmu ženskog izvođača, a nagradu za New Age suradnju dobili su Vojaži Nući. Grupi Hurricane uručena je nagrada za pop folk pjesmu. Pa ništa, mi smo došli da budemo lepe večeras. Tako da, apsolutno ništa, ali tu smo da budemo lepe i da se družimo sa svima, podržavamo bilo kog da bude nominovan ili da pobedi, tako da. Tako je.
došli smo da podržimo naše kolege. Mislim da je ovo jako važan događaj na Balkanu, zato što je stvarno nešto što može da parira i svetskoj produkciji i vrlo sam zadovoljna što to i postoji kod nas i što ćemo moći da gledamo nastupe kakve nismo godinama unazad mogli da vidimo na našem području i što ćemo moći da uživamo u takvim performansima. Znači mnogo, stvarno, mislim, barem meni, zato što je ovo nekako arena, najviše ljudi, najviše svega i od malena zamišljam svoj nastup ovde i evo, ostvaruje se. Osvajač naslova najbolja drill pjesma je grupa Crni Cerak, a Mek priznanje za glazbeni video pripao je Sari Jo za spot Divlja. Album godine, izabran SMS glasovima čiji sav prihod ide UNICEF-u, pripao je Milici Pavlović za izdanje Posesivna. Iskreno, ja sam dete koje je odraslo na tim, da kažem, MTV spektaklima i zaista mi se sve to jako dopadalo i drago mi je da, evo, i ovog puta treća godina za redom, ili tako, ili smo možda preskočili, to ne računamo, znači treća godina za redom, da imamo priliku da ugostimo ljude i od autore, od autora, pevača, influencera, onako da ujedinimo nekako region i da smo baš mi u Beogradu domaćini, mene to iskreno raduje i da prisustvujemo ovako jednoj prelepoj organizaciji. Zvezda je drugo nešto, biti popularan je nešto drugo, danas svako može da bude popularan, ne može svako da bude zvezda, ja ni za sebe ne mislim da sam zvezda, imam zvezde su ono neki ljudi koji su 20-30 godina na javnoj sceni, tako da ja sam trenutno popularan, a vidjet ćemo koliko će se to održati. Puno mi znači, evo što sam uopće tu, nisam imala neka velika očekivanja jer eto, jako je puno nominiranih, jako puno mladih koji su strašno talentirani, imaju super rezultate, ali evo meni je super što sam se uopće mogla nekako tu naći, podružiti, upoznat malo s ljudima, tako da evo baš mi je drago da sam tu. Nekako mi je puno srce što sam tu večeras i nekako mi je ova organizacija stvarno onako posebno draga. Ja sam baš pratila juče događaj i jedva sam čekala da evo danas dođemo. Mi malo je jedino nezahvalno što nosimo belo, s obzirom kako je napolju vreme, ali stvarno mi je toliko drago da sam tu. Šta da ti kažem, druga organizacija je stvarno na nivou. Nagrada za viral pjesmu pripala je Vojažu. Urban pop pjesma je Anđelinino oko moje, dok je Mek nagrada za regionalni doprinos glazbi pripala Davitu i Teodori, koja se rasplakala na pozornici. Znači pobjeda, za mene u svakom smislu te reči, zato što je ovo nekada bila samo, ne znam, bio samo moj san, ali bukvalno san. Kao ok, možda se desi, iako sam ja od uvek verovala u sebe, kao da li sam verovala da ću zaista danas biti u top 5 i da ću nastupati sa ovim divnim ljudima i talentovanim mladim, možda čak nisam ni maštala ni tome. Pa znači nam da postoji jedan veliki događaj koji daje određena, prvo da nas okuplja, da se dobro družimo svi, da smo na jednom mjestu i da nas je ovoliko i da određeni ljudi dobijaju priznanje za svoj rad, tako da ono, tako, baš lijepo. Meni je iskreno najviše zbog tog samog okupljanja, gdje je cijela jedna generacija muzičara, svi volimo tako, u suštini isto stvar najviše na svijetu i mislim da je predivan osjećaj ovdje biti sa svima njima i ne bi ga, počastovali smo zaista oba što smo ovdje. Meni je stvarno čast i zadovoljstvo biti tu večeras, bila sam i 2020. godine, ali nekako mislim da ću ovaj put da odem sa više utisaka nego tada, jer sam tada onako bila na samom početku, nisam poznavala mnogo ljudi i ovo mi večeras se stvarno istinski radujem. Nagrada za Balkan Trap pjesmu pripala je Cobiju za Kada svane, a Cobiju je uručeno i posebno priznanje Mac Master of Ceremony. Kreativnost, samo kreativnost, ljudi radite puno na muzici, na sebi, to je to od mene, hvala vam. Snimku druge večeri Meka pogledajte na CMC-u u ponedjeljak od 21 sat. U Zagrebačkoj laubi predstavljena je monografija jednog od najneumornijih crtača stripa i glazbenika Dubravka Matakovića. Tako kažu da je to vrijeme kad dođete u neke godine. Meni nije to nikada padalo na pamet, nego je moj kolega s faksa i prijatelj Hrvoje Duvnjak došao u stvari na tu ideju. Rekao mi je, idemo napraviti tvoju monografiju i onda su trajali ti neki razgovori što ćemo mi u tu monografiju. Na kraju smo se odlučili da to bude samo strip. To je ogroman opus i onda smo kroz dvije godine to filtrirali da bi došli do ovog što je već raz predstavljeno. Monografija donosi pregled 4 desetljeća Matakovićeva stvaralaštva.
uz bogate grafičke priloge, potpuno bibliografiju i životopis. Tekstove potpisuje urednik Leo Rafolt, Paula i Goran Rem, Marta Banić i Boris Beck. Ljudi kad kažu, joj ti ima, meni su to grozni stri, sve tamo nešto nakaradno, curi krvi, druge stvari, ljudi se komadaju. I međutim, kada vi razgrnete tu površinu, vi zapravo vidite jedan genijalni društveni komentar. Vidite čovjeka koji je ludo nadaren za jezik, za figure, za metafore, ima vokabular neviđen i koji je zapravo duboko moralan. I vi kada zapravo se začudite koliko je čovjek konzervativan. Mali Ivica, lutajući reporter Zdena, Tetak 13 i ostali priskrbili su Matakoviću gotovo legendarni status među poznavaocima stripa, a nerijetko potpisuje i omote glazbenih albuma. Meni inače kod rada na nečemu uvijek važan taj trenutak dok radim na tome, bilo da je to strip ilustraciju ili nešto drugo, to ono na neki način gori. Kada je gotovo, kada ode od vas, nekako ohladite, zaboravite, nego okrećete se drugim stvarima. Sada je knjiga gotova, otišla je od mene i u rukama je čitateljima. Sad je vrijeme da se oni malo muče s tim. Dubravko Mataković je jedan jedinstveni, ne samo u stripu, ne samo u glazbi, nego u svemu onome što je radio. Od malih nogu je bio talentiran, imao je neki svoj smisao za humor, imao je jedan talent za crtanje, imao je neko poimanje glazbe na neki drugi način. I večeras smo svi nekako sretni i zadovoljni što je on dio naših mladosti, evo i današnjih dana. Knjiga ima 640 stranica i teška je 3,5 kilograma. Njezino predstavljanje privuklo je pozornost brojnih njegovih Vinkovčana, prijatelja i ljubitelja stripa. Kao Vinkovčan definitivno sam on jedni od prvih stripova u biti koji su se pojavljivali u rukama, bili su upravo od Dubravka Matakovića koji uistinu je ostavio trag. Iako nije glazbeni pravac kojeg sam ja pratio u životu, ali definitivno glazbena scena je jedna od njih koja je ugradio upravo taj jedan dio svoga mozaika u vinkovačku kultnu scenu, glazbenu scenu. Ali isto tako i u kulturnu scenu vidimo ne samo na nacionalnoj razini, nego međunarodnoj. I užasno mi je drago da je napravio toliku knjižurinu, a još i nije sve u njoj. Znači ova stvarno ima nekoliko kila i ogromna je. Tako da kad pogledaš to na jednom mjestu, zapravo na život tih godina i godina rada, on ima nešto da pokaže i to vrlo, vrlo teško. Mataković je diplomirao na grafičkom odjelu Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu, predaje u Osijeku, živi u Vinkovcima, a dobitnik je više nagrada za strip. Druga ljubav mu je glazba i njegov bend Septika. Glazbeni duo Hojsak i Novosel održao je u Tvornici kulture koncertnu premijeru svog prvog live albuma Duckling Soup. Prošlo ljeto smo bili na turneji sa našim velikim idolom i prijateljem Teodosijem Spasovom. Imali smo prvi koncert u Zagrebu, pa u Brodu, pa je bila Bugarska, pa Rumanjska. I nekako smo odlučili da jedan od tih koncerata snimimo kao, a možda bude dobro, iako nismo imali probu sa Teodosijem, što je vrlo riskantno u glazbenom svijetu dok nemate probu, a idete nešto snimati pa zna biti jako triki i zna sve pasti u vodu. Ali mi smo to odlučili, bacili smo se na glavu i odlučili smo snimiti baš drugi koncert u Slavonskom Brodu. I preslušavajući materijal, jednostavno smo rekli, gledajte, to mora ići na CD i evo 6 mjeseci poslije mi smo ovdje u Tvornici na našoj koncertu promociji našeg petog albuma. Na prijašnjim albumima Hojsak i Novosel surađivali su s mnogim glazbenicima, a na ovom albumu odlučili su ugostiti jednog od najboljih bugarskih glazbenika, dobitnika Gremija, Teodosija Spasova. Pa mi smo Teodosija ugostili na našem prvom albumu Bow vs. Plektrum, još tamo 2016. Ja sam poznao Teodosija iz nekih ranijih projekta gdje smo sudjelovali zajedno i ostali smo stvarno u jako dobrom kontaktu i onda poslije toga velika želja nam je bila da Teodosi dođe u Hrvatsku, da bude naš gost i da ga onako ugostimo onako stvarno kako treba i Bogu hvala, evo prošlo ljeto to se nekako konačno obistinilo, stvarno nam je s njim fenomenalno, on je sjajan glazbenik, sjajan izvođač, ali prije svega sjajan čovjek i vrlo, vrlo skroman u uvjetima i zaista je s njim fenomenalno surađivati.
Jako sam sretan što sam ponovno u Hrvatskoj i što dijelim pozornicu s vašim odličnim glazbenicima Filipom i Tihomirom. Naš trio ima jedinstven zvuk, dva žičana instrumenta, europski bas, hrvatski najpoznatiji tradicionalni instrument tamburu i najpoznatiji tradicionalni bugarski instrument kaval. Tihomir i Filip priznaju da ih publika ipak malo bolje prihvaća van granica Lijepe naše, jer su Hrvati i dalje skeptični kada čuju da se radi o tamburi i kontrabasu. Upravo spoj tambure, kontrabasa i kavala idealno se uklopio na ovom live albumu Duckling Soup. Skladbe su pola Teodosijeve, pola naše, moje i Filipove, u biti one koje smo skupa radili i aranžirali, a kako bi mogao pisati, to je jednostavno jedan spoj hrvatsko-bugarske kulture, gdje smo se Filip i ja dobro uklopili u bugarsku kulturu, a Teodosij u Hrvatsku. Nakon ove promocije, nadolazeći period za Hojsaka i Novosela bit će iznimno radan i ispunjen koncertima. Pa mislim da ćemo svakako proputovati od Hrvatske do Bugarske, nadam se, najmanje. Jer imamo već neke, imamo neke bukirane i Srbiju i Makedoniju, idemo u Rumunjsku, Bugarsku, nadamo se Gručka, da imamo jedan super poziv za Dan državnosti da sviramo u Štokholmu. Tako, uvijek ima upita, drago nam je da ljudi znaju za nas. Da, ja bih se htio ovim putem zahvaliti našem labelu, odnosno našoj izdavačkoj kući Croatia Records, koja je zaista i ovaj puta učinila jako puno da ovaj CD zaživi, i moram se zahvaliti kazališnoj koncertnoj dvorani Ivana Brlić-Mažuranić, koji su jedni od koproducenata cijelog ovog CD-a, i nadam se da će to, kao što je rekao kolega Tihomir, da će to zaživjeti u narodu i da će svi prihvatiti ovaj CD onako stvarno jako dobro. Prosti duša, još uvijek misli na te, vrime stalo je. Nedjelja će opet biti zabavna i raspjevana uz posebne goste Dalibor Petko Showa. Ovog tjedna napravili smo zanimljivu kombinaciju. Spojili smo Slavoniju i Dalmaciju, klapu i tamburu. U goste nam stiže klapa Šufit i Bosutski bečari. Dva će se rođendana slaviti u nedjelju. Klapa Šufit slavi 30 godina svoga djelovanja, a desetljeće više tamburaški sastav iz Vinkovaca Bosutski bečari. Kako će se snaći Dalmatinci, a kako Slavonci, u izazovima Dalibor Petko Showa, otkrite na CMC televiziji. I ove nedjelje od 15 sati čekamo vas na CMC-u. Dalibor Petko Show.